Kao najstarija hrvatsko kulturno društvo i folklorna skupina u Kanadi, ponosni smo na uložen trud u uzdržavanje naše kulturne baštine ovdje u našoj novoj domovini Kanadi. Za kraj današnjeg program Hrvatski narodni dom će vas povijest na glazbeni put kroz Hrvatsku s pjesmama iz Međimurja, Pokljuka, Posavine, Prigorja, Srijeme i Bačke. To close today's program, the Croatian National Home would take you on a musical tour through the following regions: Međimurje, Pokuplje, Posavina, Prigorje, Srijem, and Bačka.